Mesna industrija Bajra uskoro na svom ranču Kutanja priprema za svoje gledaoce arenu sa tribinama. Nešto novo priprema nam za tradiciju svoju prva nedjelja u osmom mjesecu svake godine. Mesna industrija Bajra, pored drugog kompleksa u Kutanji, naši ljubitelji ovoga sporta imaće priliku ove godine da lijepo sjede, gledaju na tribinama, da niko nikom ne smeta. Uz veliki trud, također i arena za bikove će biti preuređena, tako da se radi i drenaža, da neće biti blata što se tiče mesne industrije Bajra. Sigurno da će ljubitelji ovoga sporta dočekati u novom ruhu, u novom ambijentu. Pripreme su u toku, evo, kao što vidite, tribine će biti sa lijeve i sa desne strane i ovdje ispred jedno 8 kaskada, tako da svi gledaoci koji dođu moći će da lijepo vide ono što nam mesna industrija Bajra priprema svake godine sve bolje i bolje u Kutanji na svome ranču Donji Vakuf. Uz arenu još i tu su i toaleti, vidite, tako da i preporučujem kao voditelj korida svim organizatorima, neka se niko ne ljuti, možda će se neko naći malo i povrijeđen, ali obilazimo svi koride, jedan od preduslova i jedan od dobrih gestova bi bilo da na svakoj koridi ima, da dosta ih ima, da organizator vodi brigu oko toaleta. Svi mi dođemo ili sa suprugom, sa kćerkom, sa malim djetetom, stariji, ima neko problema, fiziološki, tako da ova bi poruka bila, ja vidite, ulaganje, ovo je za dugoročno ulaganje, znači nije samo za jednu koridu, dvije, ovo će biti tradicija, kao što je tradicija i sada, a ove godine, prva nedjelja u osmom mjesecu, vidjet ćemo šta će nam mesna industrija Bajra i kako će nam ovo sve urediti. Investicija jeste velika, ali da gledaoci budu zadovoljni, jer sve više i više interesovanje i regije, drugih zemalja i Srbije, Hrvatska kao Hrvatska ima svoje koride, iz Makedonije dolaze nam, iz Sandžaka, i dolaze nam sa svih strana, čak evo i imamo veću priliku da nam i iz Republike Turske dolaze gledaoci, tako da mesna industrija Bajra, evo ovaj kompleks koji vidite, uzgoj tu će biti, znači živi goveda, tako da je domaće najbolje, takva je poruka mesne industrije Bajra. Pa eto, zapamtite, dobrodošli, prva nedjelja u osmom mjesecu, svake godine tradicija, ranč mesne industrije Bajra. Pogledajte ovaj video, ako Bog da, se vidimo u zdravlju i veselju, što većem broju ovdje na ovom. A što se tiče i borbi svake godine, mesna industrija Bajra napravi dobre borbe. Dobro došli. Prva nedjelja u osmom mjesecu. Ranč Kutanja, Donji Vakuf, mesna industrija.